Vlada Lukić-Pilela, vanredni profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu i bavim se speleobiologijom. Mi smo angažirani, Prirodno-matematički fakultet i Hrvatsko biospeleološko društvo, angažirani su da učine valorizaciju pećine megare sa više aspekata, sa aspekta analize speleološke faune, sa aspekta analize preostalih ostataka skeletnih pećinskog medvjeda Ursus peleusa i da načine jedan prijedlog sanacije i prijedlog turističkog uređenja pećine megare. I evo danas je zapravo otvaranje zvanično pećine i završetak tog dijela projekta, s tim što slijedi dalje valorizacija, slijedi monitoring sustavni i dalja valorizacija u smislu, ima tu još dosta posla, može biti molekularno, biološkog i tako dalje, uglavnom očekuje nas još posla. Vrlo je duga povijest istraživanja ove pećine. Početkom 20. stoljeća, odnosno krajem 19. stoljeća, prva iskapanja je načinio František Fiala i zapravo kasnije su ta istraživanja nastavili Kramberger, Mirko Malez. Uglavnom ovo je jedno od najvećih nalazišta pećinskog medvjeda na Zapadnom Balkanu i ovdje je zapravo prvi put pomoću određenih metoda učinjena analiza veličine populacije, dakle pećinskog medvjeda iz jednog stratigrafskog sloja. A osim toga u pećini, dakle na popisu vrsta nađeno je barem 30 vrsta pećinske faune, a osim toga i same pećine opisano je 5 taksa, 4 su validne, a ova jedna, dakle radi se o 2 podvrste, treba još da se dalje analiziraju, da se vidi da li su to zaista 2 podvrste i tako dalje. Uglavnom pećina je vrlo faunistički interesantna, ima još dosta posla. Ja sam Kazimir Miculinić, paleontolog po zanimanju iz Hrvatskog biospeleološkog društva. Ovdje u Megaru smo došli vidjeti trenutačno stanje i dati neke prijedloge za turističko uređenje. Sama špilja je vrlo lijepi speleološki objekt, dužine jedno 200 metara i vrlo je zanimljivo sa paleontološkog stanovišta jer ima jako veliki broj ostataka špiljskog medvjeda. To je jedna životinja koja je izumrla prije 20-ak tisuća godina. Bila je znatno veća, jedno 30% od današnjeg medvjeda i oni su ovdje u špilju su ulazili radi hibernacije, radi odgajanja mladih i tako da ih je za vrijeme te hibernacije ih je dosta ugibalo, pa ovdje ima velik broj skeletnih ostataka tih životinja. Jedna jako loša stvar je što je neko neovlašteno prekopao tu zadnju dvoranu, iznešeni su ostaci tih medvjeda, ostali su dijelovi skeleta, kosti koje su bile polomljene, koje nisu htjeli uzeti. U svakom slučaju, taj dio koji se prije iskopao, još 70-ih godina, je dovoljna količina da se ovdje može napraviti jedna lijepa prezentacija kada se špilja turistički otvori. Ovo su znači instrumenti za mjerenje, to je isto zanimljivo. Znači, to su ovi mobilni instrumenti koje čovjek može odnijeti bilo gdje, postaviti, izmjeriti nekoliko parametara klime. Moje ime je Roman Ozimec, magistar biologije. Bavim se biospeologijom i istražujem znači, biospeološke vrijednosti na području Dinarida, Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Na ovom području znači, istraživali smo pećinu Megaru, koja nam je u biospeološkom smislu iznimno zanimljiva. Prvenstveno zbog toga što je ovdje prvi znači, pećinski kukac na području Bosne i Hercegovine opisan još prije točno 125 godina i nakon toga je opisano još narednih 4 vrste, znači ovo je tipski lokalitet pećine iz koje je opisano 5 vrsta. Novim istraživanjem koje smo proveli znači, u zadnjih nekoliko godina utvrdili smo još nove organizme za znanost, tako da će vjerojatno Megara postati tipsko nalazište još za više vrsta. Do sada je utvrđeno negdje oko 30 vrsta, ali moram reći da svakim istraživanjem, svaki puta kad koliko vremena uložimo u istraživanje, uvijek nađemo još nešto novo. Nadam se da će se projekt nastaviti, da će ova pećina postati kako turistički, tako i edukativni
objekt znači, za posjećivanje u koji će znači, i mladi ovog područja od najmlađih nogu od dječjeg vrtića pa preko osnovne škole dolaziti, stjecati saznanja i spoznaje o vrijednosti znači, pećine megare i koji će postati njezini budući promotori, istraživači i budući edukatori opet sljedeći dalje generacije i najbolji čuvari. Danas smo došli ovdje u pećinu megara na obroncima Bjelašnici da dočekamo i da svečano otvorimo radove koji su priličeni na uređenju pećine i pristupa pećine. Druženje na nivou, s obzirom da je velik broj građana se odazvao tako kao neka udruženja, sve to posebno pozdravljamo naše uvažene goste i prijatelje koji su nam pomogli u realizaciji cijelog projekta, tako da ćemo nastaviti druženje na Laništima i sigurno jedan projekat koji će opštini Hadžiću dati jedno novo svjetlo, jedan novi pravac u razvoju turizma i da budemo jedan novi magnet koji će našu opštinu učiniti privlačnijom za strane turiste, pogotovo što znamo da je taj planinski turizam i alpinizam da je trend u svijetu i da se tu sve više i više obrće novce, na kraju krajeva trebamo tražiti izvore prihoda tu. Evo nas trenutno pred ulazom u biser naše Bjelašnice, pećinu megaru. Danas je ovdje slavlje Teferić, ekološko druženje, otvorenje pećine našeg bisera koji će biti u perspektivi turistička destinacija za građane svijeta, nadam se. Iskupilo se dosta ljudi u pozitivnoj atmosferi, u osmijehu, obišli pećinu, sad ćemo se dole družiti na Laništima, ima i stranaca, Talijana, Slovaka, ima naših prijatelja, ekologa, prijatelja prirode i sad se vraćamo nazad na druženje. Obišli smo pećinu Megara, jednu od najljepših pećina u BiH. S nama je tu i veliki broj omladine, djece koji su uživali u prirodi, u izletištu. Danas je općina Hadžić, ovaj turistički kompleks Lanište Megara, ustupila planinarskom društvu Preholja Tarčin i nadamo se da će oni ovim domaćinski upravljati.